Što se tiče broja poroda 2022. godine, imali smo 682 poroda i 691 dijete. Imali smo 9 blizanačkih trudnoća. Imamo prvu bebu koja je rođena u 5 sati ujutro 1.1. Cura 3.400, majka i dijete dobro. A staru godinu smo završili jednom blizanačkom trudnoćom porodom, dva muška novorođenčeta. Nažalost, statistika kao i zadnjih 5 godina je u padu, odnosno broj poroda ove godine čak 90 i konkretno jedan porod manje od 2021. Do sada smo se nekako zadnjih 5 godina držali na oko 800 poroda, sada smo pali za stotku, tako da je to neki oko 700. Nadamo se da ćemo stati u tom padu. Ali nažalost, nema nas, sve nas je manje, a ovi koji su ostali bi trebali malo razmisliti o tome, da se malo prihvate više posla. Hvala vam lijepo. S ostalim rodilištima, dakle, teren je takav i ostale rodilište imaju čak i više, manje poroda od nas, dakle, 100 do 150 i 200 čak poroda manje pojedina rodilišta. Tako da smo u tom nekom, žalost, istom trendu. Do 10. srpnja, kad završava ugovorno razdoblje sa projektom energetske obnove centralne bolničke zgrade, projektom vredi 32 milijuna kuna. Nadalje, prije nekoliko dana smo preuzeli i ugovor o financiranju projekta tehničke dokumentacije za izgradnju novog budućeg centra za palijativnu medicinu i liječenje boli u Općoj bolnici Koprivnica, vrijednog 78 milijuna kuna, projekta tehnička dokumentacija vrijedna 1,5 milijuna kuna. I praktički sad smo u procesu izbora projektanta i vjerujem da će se u narednim tjednima sam proces projektiranja započeti. Očekujemo kroz 3-4 mjeseca i preuzimanje tog projekta i dalje razvoj procesa u smislu kretanja prema izgradnji centra za palijativnu medicinu. Mogli zaključiti da što je zemlja razvijenija, još su i veći ti problemi. Primjerice, u Njemačkoj postoji strašan problem nedostatka radne snage, koji sigurno je generirao taj temeljni problem, a to je demografija. Ali da sad ne ulazim u neke znanstvene sfere razrade te problematike, činjenica je da ono što mi možemo ovdje sa aspekta naših uloga, to je da doprinosimo tom materijalnom stanju sektora zdravstva u našoj županiji i kao što je to ravnatelj Devčić i rekao, dakle, evidentno je da se na ovom bolničkom kompleksu doista iznimno, iznimno puno činilo i čini i sada i činit će se i dalje, što u dijelu, dakle, tog nekakvog, te nekakve infrastrukture građevinske, što u dijelu opreme, a mislim da i ta kadrovska politika ima svoju smisao, iako je to problem svoje vrste kojim su isto tako opterećeni generalno svi u Hrvatskoj, pa nismo ni mi toga lišeni, ali sam uvjeren da nekako kontroliramo, evo, sve te silnice koje utječu na to. 14 već prošlo. Vi se niko ne sjećate toga, da? Ne, ovdje mi samo pogazi. Ja, teško, ne.